Ništa, evo nakon osam odigranih utakmica u nizu, šest prvenstvenih i dvije u kupu, to je iza nas, to smo uspješno realizovali. Evo, ostala nam je utakmica u subotu sa Bosnom iz Visokog. Ja na utakmicu gledam isto koji na svaku drugu do sad. Vjerujem da će biti teška, međutim ja vjerujem u naše momke, u svoje momke, da će oni i ovoga puta dati sve od sebe na terenu i da ćemo obradovati naše navijače ponovno. Pa naravno da idemo na dva fronta i ambicije su nam takve, zašto ne bi iskoristili svaku priliku koja nam je ukazana. Istina da je teško, nemamo previše igrača u rotaciji, međutim evo, hvala Bogu, nemamo ni većih problema sa povredama i za sad sve to uspijevamo prebroditi. Načelnica i u vremenu svog biološkog rukometa, kada je padala, nije se znala vratiti. Ova ekipa to zna. Pa dobro, ovo je jedna radna, borbena ekipa. Nažalost, u par utakmica do sad mi smo iz nečeg što smo imali napravili ništa, pa smo se morali vraćati u drugom poluvremenu, odnosno pred kraj utakmice. Ja evo ponavljam, mi smo naučili vjerovatno malo težim putem to sve raditi, osvajati, evo tako i ovaj puta. Međutim, hvala Bogu, ide za sad sve kako treba.